Tapića i želeo da ga gospodin Sipović, predsjednik, pusti. Gladni smo, djeca gladna, sve, pošla firma i tako to. Odakle ste došli? Iz Velike Kaduše, sela Marjanovec. Okej, okay, hvala lijepo. Živio. Da bude puno živi, zdravi, puno sreće i veselja i da što prije izađe svojoj djeci, svojoj gospodinu se vidi, da bude živi, zdrav, sve, u najboljem smjeru. Odakle ste došli? Iz Kladuše, Velike. Iz Kladuše, ima vas puno iz Kladuše? Ima vas puno, ima 30, 40. I 3 autobusa. Autobusa? Tačno, autobusa. 43 autobusa. Hvala vam lijepa, dođenja. Da, ali tamo govorite. I voliš babu? Volim. Sigurno. Je babo bio dobar čovjek? On je pravi, onaj pravi čovjek. Je li njemu mjesto u zatvoru? O, imao je mjesto, izišao je. Ne bio kriv, ne mi izišao. Ne mu dali izdać, ali nije bio ni kriv. Bako, odakle ste došli? Odakle ste došli? Sa Skokova. Dobro, hvala lijepa. Namalo. Pozdravljamo našeg babu. Želimo mu brz dolazak u našu krajinu. Bez njega nema tamo života. Ni staru, ni mladu. Odakle ste došli? Došli smo iz Pećigrada. Kulturno-umjetničko društvo Jusuf Savljak iz Pećigrada. Dobro. Babino srce iz Pećigrada. Ok, hvala vam lijepo.